Filip Zavadlav još je jednom šokirao sudnicu. Osuđen za trostruko ubojstvo u Splitu na 40 godina, nakon gotovo dvije godine dobio je priliku iznijeti žalbu na presudu. No, na iznenađenje svih pa i svoga branitelja, video linkom iz zatvora proglasio se Oliverom Twistom. U sudnici je bila Petra Mlačić. Sam kriv za djela koja mi se stavljao na teret, a ukoliko moja krivnja leži u tome što sam ja živ, onda sam kriv i ja želim da vi meni povisite kaznu na 50 godina. Zbog tri ubojstva Kalašnjikovim usred bijela dana u Splitu dobio je 40 godina zatvora. U nedostatku počinitelja skupilo se sa ceste mene da ja kao mali Oliver Twist nagrabusim za svih. Njegov odvjetnik Branko Šerić traži ponovljeno vještačenje i manju kaznu zbog smanjene ubrojivosti. Međutim, Zavadlav, koji je sve slušao video linkom kada je čuo obranu vlastitog odvjetnika, iznenađuje sudnicu. Jeste li čuli, jeste li razumjeli navode svoga branitelja? Jesam, u bitnome jesam. Da li se slažete s njima? Ne. Kao da je sam pripremao vlastitu obranu, rukom je napisao žalbu i poslao sucu Turudiću. To bi trajalo otprilike 9 minuta ako je to okej. KBC Split je lažirao nalaze, vještačenje tvrdi Zavadlav kontradiktorno, a ono za što je optužen tvrdi ne može počiniti jedna osoba. Uopće je upitno tko je ta osoba sa snimke. I treće, a što je 100%, to je da je ta snimka nezakoni dokaz. Te je potrebno obnoviti vještačenje sa istim ili drugim vještacima, a sve u svrhe kako bi se utvrdilo da sam ja bio i ostao potpuno zdrava osoba. Navodi još kako je upisao Pomorski fakultet u Rijeci, tvrdi kao prvi na listi i platio upisninu, ali mu u istražnom zatvoru nisu omogućili da sudjeluje i time je isteklo njegovo pravo upisa. Takav režim nije primjenjivao ni Stalin. Tražio je i govorio suprotno od vlastita odvjetnika. Točno je da imao motive, ali tvrdi nije on pucao. Naprosto želi sebe vidjeti na drugom mjestu. I sam sebe uvjerava upravo u tu alternativnu istinu. To bi se neslužbenim rječnikom moglo nazvati miniranje obrane, ali iz nekog je razloga Zavadlav uvjeren da će tako proći bolje. Nisu se tvrdi odvjetnik konzultirali, ali isto tako nije ga ni iznenadilo ovakvo Zavadlavovo ponašanje. Vjerovatno je došlo do deluzije njegove da jednostavno sebe maknuo na drugo mjesto, da li na brod, da li u Beograd, nešto se dogodilo. Hoćete li vi u svakom slučaju ostati njegov odvjetnik? Za sada mi savjest nalaže da ostanem njegov odvjetnik. Ne odbije li Visoki kazneni sud izrečenu kaznu, postoji opcija i treće žalbe. Ovime je epilog jednog od najbrutalnijih događaja u Hrvatskoj, možda najtragičnijih priča, još uvijek čekamo.